Projekt unapređenja komunalne infrastrukture poslovne zone, komunalna zona Sisak, vrijedan je 4.270.096 kuna i 64 lipe, a dodijeljena su mu bespovratna sredstva u iznosu od 2.654.619 kuna i 42 lipe u okviru poziva Razvoj infrastrukture poduzetničkih zona financiranog iz Europskog fonda za regionalni razvoj. U sklopu projekta izgrađeno je 217 metara prometne infrastrukture koja uključuje vodovodnu, kanalizacijsku, elektroinstalacijsku i DTK mrežu, 57 novih parkirnih mjesta te je postavljena energetski učinkovita javna rasvjeta. Poduzetnicima nudimo pomoć u poslovnom planiranju, organizaciji edukacija za djelatnike, promociji, određivanju ciljeva, izgradnji infrastrukture, osmišljavanju ključnih poruka za marketinške aktivnosti, savjetodavnim uslugama u svim fazama poslovanja. Riječ je o provedbi aktivnosti kroz projekt za koju je određeni dio bespovratnih sredstava Europske unije namijenjen za promociju same komunalne zone, kako bi svi poduzetnici, obrtnici i oni koji posluju u njoj ostvarili svoj poslovni interes i bolje poslovanje, kao i oni koji će tek doći. Komunalna zona smještena je uz sjeverozapadni ulaz u Sisak, između velikih stambenih četvrti, riječne luke, robnog i carinskog terminala, kao i glavnog gradskog kolodvora, te je sjedište nekoliko važnih poduzeća proizvodne i prodajne djelatnosti, a također nudi usluge Hrvatske pošte i Centra za vozila Hrvatske. Ukupna površina zone je 19,9 hektara, podijeljena na 37 parcela, a u zoni djeluje preko 20 poslovnih subjekata. Projektom se želi ovu zonu promovirati kao središnje mjesto radnji pružanja uslužnih djelatnosti u gradu, te kao mjesto ubrzanog osnivanja, razvoja i rasta malih i srednjih poduzeća na području Siska. Bolji uvjeti rada doprinose zadovoljstvu zaposlenih, boljim međuljudskim odnosima, što čini socijalni element razvoja grada Siska. Misija projekta je poticanje razvoja poduzetništva i obrtništva, povećanje konkurentnosti te pružanje adekvatne poslovne podrške korisnicima, olakšica za investitore koji obavljaju proizvodnu djelatnost u vidu oslobođenja plaćanja komunalne naknade u 100% iznosu za prvu godinu uz smanjenje od 25% svake naredne godine. Više informacija potražite na stranicama komunalne zone ili u Uredu za poduzetnike grada Siska koji se nalazi na adresi Marijana Cvetkovića 8 ili na e-mail adresi uredzapoduzetnike@sisak.hr. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog fonda za regionalni razvoj.